Hvala svima što ste došli na ovu presicu. Evo, za početak htio bih reći da broj stanovnika u Republici Hrvatskoj počeo smanjivati od 1991. godine, što je potaknuto domovinskim ratom i prijelazom iz španskog gospodarstva u tržišno. To nije naša neka konstrukcija, to je direktan citat iz strategije demografske revitalizacije. Znači, nije nikakav anti-HDZ-ovski ili anti-tržišni manifest koji ja tu spominjem, nego je to nešto što oni sami priznaju u svojoj strategiji. Taj period kriminalne privatizacije koji se dogodio, redukcije obuhvata javnih usluga, povećanje društvene nejednakosti, kao i činjenica da današnji mladi nemaju više taj fond stanova koji nasljeđuju, koji su neke bivše generacije imali, dovelo je danas do ove situacije u kojoj danas živimo. To je da jeftino radimo i jeftino živimo, a skupo stanujemo i skupo se hranimo. Strategija dobro prepoznaje neke od vaših problema i kao što je Sandra rekla, oni su analizu stvarno dobro napravili, ali vidi se da zaposlenici Središnjeg državnog ureda nisu imali potporu drugih tijela, tako da mjere i intervencije koje su predložene u ovoj strategiji zapravo ne odgovaraju adekvatno na goruće probleme današnjih mladih, današnjih ljudi koji žive u Hrvatskoj i mi smatramo da ova strategija jednostavno nije adekvatno odgovorila na sve te probleme. Konceptualno, ona kreće iz neke pozicije da nema dovoljno radnika, te da je zato potrebna revitalizacija. To je naravno neka prva greška, jer kreće iz te neke eksploatacijske logike po kojoj neće biti dovoljno ljudi da obavlja poslove iz kojih se stvara višak vrijednosti. Pristup u kojem radnička klasa producira sve više radnika kako bi HDZ-ovci i tajkuni imali jednak ili čak bolji životni standard, se zapravo očito pokazala u ovih 30 godina demografski neuspješna. Ova strategija, nažalost, ne pokazuje ambiciju da krene u drugačijem smjeru. Umjesto toga zapravo imamo opet iste mjere, iste politike, iste greške, samo zapakirano u neko drugo pakovanje. Naša alternativa koju mi nudimo, je politika redistribucije društvenih resursa, zaštite javnih dobara, na čemu cijelo vrijeme inzistiramo, i dobar život za sve, a ne samo za neke, za one privilegirane. Uzmimo na primjer dječji doplatak i porezne olakšice. Unatoč detaljnoj analizi koju nalazimo u strategiji, propuštena je činjenica da osobe s višim prihodima dobivaju značajno više doprinosa od države u odnosu na one sa manjim prihodima. Imamo s jedne strane doplatak za djecu koji se isplaćuje u razini od 30 do 60 eura i s druge strane imamo poreznu olakšicu koja ide od 50 do 100 eura. Što su veći prihodi, to zapravo imate više potpora za djecu. Takva politika nije adresirana u ovoj strategiji, a demografski nema nimalo smisla i s druge strane je u potpunosti regresivna i nepravedna ako se gleda u smislu pravednosti. Alternativa i tom pristupu, ono za što se mi zalažemo, je univerzalni dječji doplatak, gdje će oni koji imaju veće potrebe dobivati veće poticaje za svoju djecu kako bi motivirali oni koji su u težim situacijama da također pridonose demokratskoj revitalizaciji Hrvatske. U tom smislu smatramo da ova strategija nije adekvatno odgovorila ni na to pitanje. Također spomenuo bih ovdje i poreznu reformu o kojoj slušamo evo već cijeli niz mjeseci, pogotovo od strane HDZ-a. U tom smislu bih napomenuo kako osoba koja sada ima troje djece i će neto plaća 1600 eura mjesečno, poreznom reformom je doživjela svega povećanje plaća od 9 eura. I to treba napomenuti nevezano za to što jedinice lokalne samouprave rade. Bez obzira što grad, recimo Zagreb, napravi, da li stavi maksimalnu ili minimalnu stopu, osobe sa plaćom od 1600 eura i troje djece neće doživjeti gotovo nikakvo povećanje plaće. S druge strane, osoba koja ima duplo veću plaću od 3200 eura, što je plaća na razini najviših državnih dužnosnika, kada oni imaju troje djece, oni dožive povećanje plaće od 55 eura, a da smo mi smanjili porez na dohodak, oni bi doživjeli povećanje plaće od 219-220 eura. Znači, porezna reforma, koja to zapravo i nije, nego samo povećanje plaće onima koji imaju već sada veće prihode. To nije nešto što sam ja sad tu izmislio, to je nešto što se zaključi u samoj strategiji. Kaže, postojeći model nije stimulativan za roditelje
u nižim dohodovnim skupinama, te oni odbitak za veći broj djece ne mogu iskoristiti. To su napisali crno na bijelo na strategiji, gdje cijelu svoju argumentaciju o tome zašto bi grad neki trebao smanjiti porez na dohodak, pobijaju u svojoj strategiji. Iz ovog je jasno da namjera HDZ-a nije bila dizanje plaće osobama s višim primanjima na uštrub, to jest bilo jasno da je namjera HDZ-a bilo dizanje plaće osoba sa višim primanjima na uštrub osobama sa nižim primanjima. To u mnogim jedinicama lokalne samouprave ima direktnu posljedicu da gradovi više ne mogu priuštiti, plaćati neke temeljne usluge na koje su građani navikli. Zato u nekim gradovima, kao što je recimo Karlovac, imamo rast cijena režija, imamo u Bjelovaru rast cijena komunalnih usluga, rastu cijene vrtića. U Zagrebu se to nije i neće se to dogoditi. Mi ćemo i dalje nastaviti imati visoko porezno opterećenje za osobe koje imaju veća primanja, ali ćemo zato nuditi sve usluge po pristupačnim cijenama kako bi upravo siromašni građani imali pristup svim tim uslugama. Tako da u Zagrebu cijena vrtića ostala ista, dva put smo čak dizali prag kako unutar rastu plaća ne bi došlo do prebacivanja u skuplji rang vrtića. Sve režije su nam ostale iste, a u isto vrijeme imamo nikad do sada, ja mislim, viđeni rast investicija i poboljšanja svih zapravo usluga koje se događaju u gradu. Drugi važan aspekt ove strategije je problem nepriuštivog stanovanja, kojeg autori strategije dobro prepoznaju, opet kao što sam rekao, ali nažalost opet se ne nude adekvatna rješenja. Prepoznali su da su najmoprimci potpuno nezaštićeni u trenutnom sustavu, da ih zakon dovoljno ne štiti, da često nisu prijavljivani, ali nisu ponudili nikakav odgovor kako da se taj problem riješi. Potpuno izbjegnuta je tema negativnog utjecaja APN-ovih kredita na priuštivo stanovanje. Iako danas čak i ministar Bačić priznaje da je konsenzus stručnjaka da je ta mjera imala negativan učinak na dostupnost i priuštivo stanovanje. U strategiji se implicira izmjena tog modela, ali ne ulaze u detalje. Po svemu što smo pročitali, čini se da imaju namjeru subvencionirati kredite i dalje u nekom obliku, koliko god da se ta politika pokazala štetnom i da dugoročno diže cijenu najma, to jest cijenu stanova svima, a ne samo onima koji su na tržištu. Nasuprot tome, cilj natječaj programa je zapravo osigurati veći broj mogućnosti nalaženja, rješavanja stambenog pitanja u gradu Zagrebu i u Hrvatskoj na način da se nudi više mogućnosti, da osiguramo javno dostupne stanove, da osiguramo da najam u privatnom vlasništvu bude siguran i da imaju sva prava zajamčena zakonom i da se ona poštuju. Naš cilj je da ulažemo i u neprofitno stanovanje, što ova strategija recimo uopće ne spominje. Također, preporučio bih svim HDZ-ovcima, pogotovo ovima u Zagrebu, da pročitaju ovu strategiju dobro i da pročitaju šta kaže o mjeri roditelj-odgojitelj. Ova strategija na nekoliko mjesta se poziva na relevantna istraživanja po kojima je jasno da takve mjere ne doprinose povećanju broja djece u nekom gradu, to jest kada se takve skupe mjere primjenjuju. I sljedeći put kad budu kritizirali ukidanje te preskupe mjere koja nije donosila rezultate, neka se osvrnu na strategiju koja je donijela njihovo zapravo središnje državno tijelo. Za kraj, ponovio bih da je za bilo kakvu revitalizaciju društva potreban snažan zaokret u tome kakve politike donosimo. Ciljamo u našim politikama pogodovati osobama s najvećim prihodima, kao što je u ovim primjerima koje sam naveo, i onima koji štede recimo u nekretninama, ili pak ciljamo pomoći osobama koje imaju manje prilika za svoj krov nad glavom i kojima treba veća podrška ako žele imati djecu. Upravo tu se, ja mislim, nalazi glavna razlika između nas iz HDZ-a. Nije ona samo u pitanju korupcije po kojem je HDZ zapravo poznat, već je upravo u tome što mi nudimo politiku koja nije usmjerena na one najbogatije, nego na one koje žive od svoga rada. I zato mi ćemo, čim dođemo na vlast, truditi se što prije uvesti univerzalni dječji doplatak koji će onima koji imaju veće potrebe dati veću potporu. Uvest ćemo programe priuštivog stanovanja,
puno ćemo ulagati, puno sredstva ćemo u proračunu izdvojiti upravo za nabavu nove državne imovine koje će se koristiti za to da više ljudi imaju priuštivo stanovanje. I ovo što smo pokazali u Zagrebu, jer u Zagrebu ove godine ćemo otvoriti 14. vrtić, osigurat ćemo vrtiće za sve na način da svako dijete ima pravo na vrtić. Univerzalnost, dostupnost vrtića je nešto što sigurno je ključna mjera da se ljudi upuštaju u roditeljstvo. Kao što znate, to nije lagana stvar. Evo, hvala vam što ste poslušali.